Nalazimo se na Sokol gradu koji je prije 2 godine nakon više od 300 i nešto godina otvorio svoja vrata posjetiteljima. Kako uopće napreduje sezona, kako ide promocija uopće Sokol grada? Je, otvorili smo već prošle 2,5 godine, ali nismo završili obnovu. Čitavo vrijeme obnavljamo tvrđavu i ako ste, evo danas ćete imati prilike vidjeti da obnova još nije gotova, ali očekujemo do proljeća da bi sve bilo gotovo i da bi sljedeća sezona, eto prvi put, praktički četvrta, bila sa kompletno završenim tvrđavom. Zadovoljni smo s posjetom, s obzirom da je pomalo dislocirano, nismo radili na provizbi nešto posebno i nismo ni htjeli dok su radovi, dok su kapaciteti smanjeni. I eto, i prošle godine i ove godine broj posjetilaca se približava 10.000, što je, ako znate da je ovdje 7 km od magistrale, idete u nepoznato, jeli, i još nešto. Ovakvu ponudu Dubrovnik nema. Radi se o jednom srednjovjekovnom ugođaju. Tvrđavu smo obnavljali na način kad posjetilac dođe ovdje da pomalo uđe u 15. stoljeće. Ne naglo, nego polako. I u tome smo uspjeli. Komentari. Mi smo prije par mjeseci otvorili knjigu dojmova. Meni je žao što ja nisam poliglota. Tamo je na nekih 30 jezika su napisani hvalospjevi. I eto, zato smatramo da smo uspjeli. Ovdje ljudi osjetu, kao što sam rekao, 15. stoljeće i kroz izložene predmete, i kroz zvukove, kroz poglede. Sve je u tom stilu i naše iskustvo s posjetiocima je ima ona izraz fantastično, jeli, odlično, i to je znak da smo uspjeli. Činjenica je da je sve ovo prilagođeno ipak više stranim gostima nego domaćim. Ko se najviše obraduje? Englezi, Amerikanci, Njemci, Poljaci, Česi, Slovaci, Mađari, Austrijanci, Rusi. Ostalih nekih susjednih zemalja i dijela Hrvatske kažu što je krasan pogled, lijep je pogled, jeli. Hoću reći, ovo je mjesto za one koji, da budem aktualan, uživaju i vole filmove tipa ove borbe za prijestolje i tako, jeli. I eto, to vam je moj odgovor, zadovoljni smo, ali bit ćemo i još zadovoljniji jer sa završetkom objekta sve će krenuti, mislim, naglo i još i više na bolje. Mi nismo ovdje samo kako bi komentirali kako je prošla sezona. Sokol grad ima neke nove sadržaje koje nudi svojim gostima, pa možete li nam reći nešto više o tome? Vidite, mi se pripremamo za cjelodnevne, odnosno za noćne događanja. Mi pripremamo, još nije gotovo, gore pozornicu za glazbeno-scenska događanja, za veći broj publike. Isto tako, pripremamo i nove prostore gdje bi se održavale, recimo, srednjovjekovne večere, predavanja, promocije i slično. Pripremamo puno veći i još bolji postav izložaka arheološke zbirke. Da bi vi tvrđavu iznajmili za cijelu noć, da bi ovdje imali, ajmo tako reći, Hamleta, onda morate, vidite, mi smo sanitarni čvor napravili, ali sad smo napravili još jedan u tvrđavi. Nezgodno je ići po noći gore dolje, jeli. To nam je važno bilo napraviti. Ono gdje sad sjedimo, to je ugostiteljski objekt. I eto, ugostiteljski objekt koji se zove Bistro Teula nije slučajno, vidit ćete na zidovima, mi smo i ovdje napravili jednu vrstu, izložili smo dio naše arheološke zbirke, pa je vrlo teško zaključiti je li bistro u muzeju ili je muzej u bistrovu. I eto, ja se prvi dvoumim, a vjerojatno i vi kad dođete ovdje. Uz sve ove poglede, uz lijepu glazbu, mislim da posjetioci neće biti razočarani.
U ovom ugostiteljskom objektu trenutačno su smještene, odnosno izložene kupe koje ste nedavno pronašli. Možete li nam reći nešto više o njima? Od kojeg stoljeća one potječu i koja je njihova neka najkraća, u najkraćim crtama njihova povijest? Na prvi pogled izlaganje kupa, kako ste rekli, ne bi trebalo biti zanimljivo. Međutim, ovdje se radi o antičkim kupama koje zovemo tegule, odnosno imbreksi. One puno govore o prošlosti. Po pečatima na njima, po oblicima i tako, vidi se gdje su izrađene, u kojim radionicama. Imamo tu dokaze da se neki od njih uvezene u prvom stoljeću poslije Krista iz sjeverne Italije, odnosno Akvileje, što govori o trgovačkim odnosima. Na nekim drugim vidimo nevješto imitacije, domaća proizvodnja. Otprilike znamo gdje su se proizvodile. Dakle, jedan važan segment prošlosti otkrivaju nam tegule ovdje izložene. Rijetkost je naći ovako sačuvane tegule, naravno nakon rekonstrukcije. One tegule koje su bile na krovima, pa kad padne krov, one su se polome. Tu samo vidite hrpe komadića malih, ne možete ih sastaviti. Ove koje su ovdje izložene većim dijelom služile su nakon primarne uporabe za sekundarnu. Služile su kao pokrovi za grobove vojnika, uglavnom bizanskih, 5., 4., 5., 6. stoljeće. Ali su mogle biti, dakle, kao što sam rekao, i stare nekoliko stotina godina više. I eto, ukopi ispod njih se mogu datirati analizama kosti i zato znamo da su služile i bile postavljene na grobovima koji su izrađeni od 4. do 6. stoljeća. Na prvi pogled, ali ipak onda vidite da je važan, da predstavlja važan dio povijesti za proučavanje i tako. Novi format danas nas za kraj vodi pod Petreću u obiteljsko gospodarstvo gospara Luka Jakobušića, poznato između ostaloga po najboljim smokvama. Dobar dan, evo ugostili ste nas u ovom vašem, kako su vam rekli, smokvik, smokvinjak. Zapravo nije pod Petreća, nego Petreća. A baš Petreća. To mora ispraviti, će mi odmah primjer dodati ovi susjedi. Evo. I sad smo na lokaciji Belovo, mikrolokacija Belovo, mm-hmm. Tako se zove ova baština, tu su smokve. Dobro, koliko imate stabala i kako ste krenuli uopće sa smokvama? Smokve su znači od starine, na imanju od supruge, obitelj Ale. To su njezini preci i roditelji davno uzgajali. Ja pretpostavljam da su stari preko 100 godina, mm-hmm. sigurno. To se može najbolje uočiti po starom katastru, gdje nisu masline, nego bila je loza, pa su onda smokve posali. A dobro. Moram reći da su dva puta stradale u požaru. 83. prvi put totalno požar, totalno sve izgorilo. I 90. u ratu. Mm-hmm. Isto sve je ponovo izgorilo. Bile su stare i opet narod, ali opet su ponovo izgorile. I tako sad, evo, sad uspijemo ih održati. Sad imamo DVD, pa ćemo ih lakše očuvati. Koliko imate stabala sve skupa? 50 stabala. No, imamo još jednu baštinu nešto, ali tu je uglavnom 50. Kako izgleda? Moram reći još jednu stvar. Nije to cijele imanje što mi radimo, to je dio. Samo smokve? Ne, to je dio zemlje koje mi radimo. Još ima koji radi ostali, ostala svojta. Dobro. Koliko brige treba za učiniti jedno stablo smokve najboljim što može biti? Pa smokva, mnogi će reći da oko smokve ne treba puno raditi. Ona se sama probija, njome žila bude, pita Boga, po 30-40 metara ona se probija, ali treba kultivirati, treba znači rezati, treba gnojiti, održava kosit. Kosit, ja mislim, ovo je sigurno četvrto košenje ove godine. I tako. Što njoj najviše odgovara, Elion? Paš ove velike vrućine što su bile sad?
Pa vrućine pašu, ali suša ne. Uh-huh. A i ne valja ni kiša, jeli, kad dođe u nezgodnom momentu. Tako da, uh-huh, sve sekundo vremenu. Dobro, što se sve proizvodi, oznaku izvornosti dobila je ova vaša suha smokva i sve što se od nje čini, što sve radite? Pa, znači, suhu smokvu, pa dalje žena proizvodi džem i radimo smokvenjak i kobasicu smokava. Uh-huh. To je te tri stvari. Dobro, i kako to ide kad imate OPG? Je li morate ići po sajmovima? Je li vama ljudi dolaze? Koliko se morate truditi za plasirati svoj taj proizvod nekako negdje? Pa treba ići po sajmovima i onda nas tamo uoču ljudi i onda šaljemo autobusom ovako, na svake račine i snabljamo neke suvernirnice. Uh-huh. Ali mi smo to počeli, ima može biti svakako 7-8 godina, ali međutim sad teko bacite svak više se proizvodi, tako da sve veći problem za prodat. Je. Uh-huh. Jer bitna je ta prerađivački dio. Tu je ona koja se stvara vrijednost od onega što bi u stvari bacili. Jeli. I to je korist. Koliko treba ovoj smokvi obično da se osuši? Kako to ide? Ona kad se obere, zavisi opet kaj oberete. Ako je oberete, to mi rečemo kuvelica, znači da je već ono, da se predale i da se već počela žurava na stablu. Ili ako oberete svježu, ali dobro, nikad ne može biti sve isto, odnesemo na sušilo i 7 do 10 dana. Uh-huh. Ove godine dvije ture su potrefile, tako da smo nakon 4 dana morali dizali, strahovita je bio je fen, jel? Vrući vjetar, uh-huh, sunce, bura, tako da za 4 dana to se sve osušilo. I nismo imali kad prebira, na sušilo trebalo je sve pokupiti. I to ćemo onda unutra u magazinu vidjeti. Tako, znači 7 do 10 dana, iza toga, ću dalje pričati. Može, naravno. Iza toga ih treba oprat, uh-huh, znači po jednu vrećicu od 5 kila stavimo u vruću vodu sa dodatkom soli i to da bi se, jeli, smoku napadaju sve beštije, od muha, od osa, čela, svega, ptica, i na stabljima i pogotovo na sušili, to, jeli, to bude roj, uh-huh, zato što je slatka pa. I tad se operuju i stavimo ih u papirnate vreće i skladištimo. I to je to? I to je to. I onda se one pakiraju i čini se s njima dalje. Evo, rekli ste da vas ima ko naslijediti, da su kćeri pomalo to počele raditi, da su one i potaknule. Da, evo, one su potakle, najmlađa se nije udala, pa vidjet ćemo što će biti s njome. Vrijeme čini svoje. Uglavnom, neće vam baština ostati neobrađena, ima se kod. Nadam se. Nadam se, a sad to je pitanje. Ništa, mi vam želimo puno uspjeha i prije nego navalimo na smokve. Hvala vam što ste bili gost. Hvala vam što ste bili. Polako smo došli do trećeg završnog dijela emisije Novi format. U gostu nas je gospar Ljubo Lučić koji će nam reći, odnosno dati koji savjet na koji način njegovati kožu nakon što prođu ovi vrući ljetni mjeseci. Pa prije svega dobar dan, evo nakon ljeta u biti koji je pri kraju, još uvijek se neki kupaju, ali kožu je potrebno očistiti. Znači, pored svega onoga sunca, mora, smoga, nečistoće, klimatiziranog prostora, kožu je potrebno dodatno dobro očistiti. Naravno da znamo da se koža orožnjava i u ljetnom periodu toga je sve više, pogotovo zbog sunca. Nastane i zbog UV zračenja nastanu raznorazne flekice, znači depigmentacije ili pigmentacije kože koje je potrebno sve skupa očistiti. Ne smijemo zaboraviti i dubinsko čišćenje kože gdje je potrebno istiskivanje i mitesera, komedona i mila. Isto tako potrebna je dubinska hidratizacija kože, pošto je koža dodatno isušena, potrebno je vratiti
vratiti vlagu kože. Prije svega bih naglasio ovo oružnjavanje kože koje je prvenstveno potrebno da napraviti dobar peeling kako bi se koža regenerirala i obnovila. Evo, sa savjetima gospara Ljuba završavamo današnje ovo tjedno izdanje novog formata. Vikend događanja nisu bila baš previše brojna, no ipak se nešto događalo, pa Weekend Flash počinjemo manifestacijom prezentiranja otočnih proizvoda u Lazaretima. Cilj je naravno bio promocija proizvoda sa oznakom Hrvatski otočni proizvod. Hrvatski otočni proizvođači čiji proizvodi nose oznaku HOP danas doista mogu reći da su prepoznatljivi, a u kvalitetu se mogu uvjeriti kupci njihovih proizvoda kako u zemlji, tako i u inozemstvu. Ujedno, Hrvatski otočni proizvod obogaćuje turističku ponudu Hrvatske, prepoznatljivu po autohtonim proizvodima. Kroz te proizvode turisti mogu doživjeti ljepotu hrvatskih otoka po kojima je i Hrvatska kao mediteranska zemlja s 1000 bisera poželjno odredište ljudi sa svih strana svijeta. Pobjednik vaterpolo natjecanja Red Bull Cidrun je dubrovačka ekipa Band of Brothers. Dubrovčani su ovog vikenda u finalu igranom u Portu pobijedili ekipu Restoran Rea iz Biograda s 6-5. Treće mjesto zauzeli su Kvarnerčići pobjedom na Poseidonom 10-9. Pobjednička ekipa Red Bull Cidruna 2015. za nagradu je dobila put na Red Bull Air Race utrku. Red Bull Cidruna amatersko je natjecanje u vaterpolu čije tročlane ekipe igraju samo na jedan gol, igrači su isključivo amateri, dok je neovisni golman jedini profesionalac u igri i brani za obje ekipe. Pobjednik je onaj tim koji u 10 minuta koliko traje utakmice postigne više pogodaka ili onaj koji prije uspije zabiti 11 golova. Ovog ljeta Red Bull Cidrun obišao je Šibenik, Biograd, Volusko i na kraju Dubrovnik. Osnivačka skupština Dubrovačkog ogranka političko-aktivističke organizacije Živi zid održana je ovog vikenda, a za predsjednika je izabran Hrvoje Kukuljica, potpredsjednica je Vesna Ribića, tajnik Željko Henezi. Okupili su se prije 8 mjeseci kako bi se pokušali boriti protiv sustava za koji dobar dio ljudi zna da ne valja. Međutim, mnogi se to ne usuđuju reći, zaključili su iz Živog zida. Mi ćemo pokušati u njima probuditi nadu i dati im satisfakciju za buduća vremena, istaknuo je Hrvoje Kukuljica, predsjednik Dubrovačkog ogranka Živog zida. Na Dubrovačkoj skupštini sudjelovao je i Ivan Vilibor Sinčić, čelnik Živog zida koji se osvrnuo na osnivanje ogranka stranke u gradu i komentirao kakve rezultate očekuje na parlamentarnim izborima u 10. izbornoj jedinici. I nakon par kapik politike završit ćemo sjajnim turističkim rezultatima u gradu Dubrovniku koji ne zahtijevaju isticanje neke posebne statistike. Turista je puno, iako je rujan, vrijeme nas služi, a velike su gužve jenjale. Rujan, a očekuje se i listopad, dovest će u grad još turista željnih ljetnog odmora, a ni Dubrovčani koji uvijek zauzimaju plaže od ljeta ne odustaju. Time završavamo ovaj Weekend Flash.